Hej navijači Hajduka, danas donosim impresivnu vijest koja će sve ostaviti u zanosu. Pripremite se jer promjena koja se događa u obrani našeg tima je nevjerojatna. A ako još niste pretplaćeni na kanal, iskoristite priliku i pretplatite se da ne propustite ni jednu novost o našem voljenom Hajduku. Nakon teške sezone, pune uspona i padova, čini se da konačno možemo odahnuti. Novi zapovjednik naše obrane, Gennaro Gattuso, radi spektakularan posao. Tko je pratio posljednje utakmice, primijetio je da je naša obrambena linija jača i koordiniranija nego ikad. Dolazak Moufija i Diala u tim donio je novu energiju i zajedno mijenjaju našu obranu. Moufi, Marokanac, koji je stigao s reputacijom jednog od najofenzivnijih bekova prve portugalske lige, pokazao je da također zna braniti kao nitko. U posljednjim utakmicama bio je prava tvrđava, ne puštajući ništa. I nije samo to. Iznenađujući sve, također je napredovao u napadu, stvarajući opasne situacije i osvajajući važne korne. Navijači su u zanosu zbog ove nove faze našeg branića. S druge strane imamo Diala, Marfinca koji je stigao da zamijeni Melnjaka. Unatoč nekim usponima i padovima prošle sezone, pokazao je nevjerojatan napredak pod Gattusovim vodstvom. Diallo, koji je uvijek bio siguran u obrani, sada se također više uključuje u napad, dajući dodatnu dinamiku timu. Navijači Hajduka ne vjeruju u transformaciju ovog igrača. Ovaj dvojac Branića, zajedno s Uremovićem i Šarlijom, čini čvrstu osnovu koju je Gattuso trebao za sastavljanje konkurentnog i stabilnog tima. Prva utakmica sezone protiv Toršavna bila je dokaz toga. Iako je protivnik vršio pritisak, naša obrana je ostala čvrsta i još je pridonijela u napadu, što dugo nismo vidjeli kod Hajduka. S ovim promjenama možemo očekivati mnogo obećavajuću sezonu za naš tim. Obrana je čvrsta, igrači su motivirani, a navijači su više nego ikada uzbuđeni. A vi, navijači, što mislite o ovim promjenama? Ostavite svoj komentar i raspravljajmo o ovoj novoj fazi Hajduka. Ne zaboravite ostaviti like, podijeliti video i naravno pretplatiti se na kanal da ne propustite nijednu novost o našem Hajduku Split. Idemo zajedno prema sezoni punoj pobjeda i uspjeha. Vidimo se sljedeći put.